Kandidati HDSSB-a za župana Osječko-baranjske županije i gradonačelnika grada Osijeka Vladimir Šišljagić i Krešimir Bubalo posjetili su jučer u sklopu predizborne kampanje Laslovo, Ernestinovo, Antunovac i Klisu te gradsku četvrt Osijeka Novi Grad. Uz zvuke tamburice i slavonsku pjesmu obilazak su dr. Šišljagić i kandidati za zamjenike župana Dinko Burić i Željko Kraljičak započeli u Laslovu i Ernestinovu. Tamo su se susreli s građanima koji su im objasnili svoje probleme, no i izrazili potporu. Cijelo Laslovo će glasati, ja garantiram da će svi glasati za to. Zašto? Zato što je najbolja stranka. Šta vi mislite o doktoru Šišljagiću? Lijepo i sve najbolje. Hoćemo sve najbolje. Zajedno s kandidatom za gradonačelnika Osijeka Krešimirom Bubalom, dr. Šišljagić zatim je posjetio i prigradska naselja Antunovac i Klisu. Tamo su od građana čuli kako im veliki problem, osim najezde komaraca, predstavlja i zastarjela vodovodna mreža, nedostatak odvodnje te plinska i niskonaponska mreža. Drago mi je da mogu zapravo konstatirati, ustvrditi da smo dobro došli, to ste i sami vidjeli svugdje gdje smo se pojavili. Žao mi je što imamo malo vremena jer uvijek kada počnete razgovarati sa ljudima, onda vas zadrže i nekakve ljudske priče i ljudske sudbine i evo to je onaj lijepi dio posla politike. Naravno, u svim tim mjestima koje smo obišli treba puno još poraditi, posebno na komunalnoj infrastrukturi i u svakom slučaju ljudi to i znaju. Nismo ništa obećavali osim rada i samo rada. Ljudi to prepoznaju jer nas uostalom evo iz ovog društvenog života znaju već godinama i znaju da kada se nečega uhvatimo onda zaista privedemo posao i kraju. Druženje s građanima kandidati su nastavili u gradskoj četvrti Novi Grad, obilaskom naselja Sjenjak, gdje su se uvjerili u podršku građana. Slušala sam gospodina Bubapa da tako to što kaže lijepo priča, sada to i očekujemo. Pa barem pola od toga da bude. Znači pratili ste šta je dosadašnji župan radio u županiji, šta mislite o tome? Pa mislim da je u redu, da se trudio i koliko se moglo i ne zavisi možda sve baš samo o njemu, ali eto, trudio se. Bubale su inače poznati u gradu Osijeku i kao takav mislim da je zaslužio da nas predstavlja našu Slavoniju i Baranju. Jeste pratili Bubala prošlih godina kako je radio u županiji? Jesam. I šta mislite, je li dobro radio? Super. Hoćete glasati za njega? Bože moj, samo nek nastavi tako. Jedan od najvećih problema na Sjenjaku je ruševni paviljon Gradski vrt, koji je postao prava prijetnja stanovnicima, iako predstavlja jednu od najvažnijih povijesnih građevina u Osijeku. Evo, obraz grada upravo je sagrađen 1804. godine, 1809. godine mnogi Osječani to ne znaju, ali ovdje je Osijek proglašen slobodnim kraljevskim gradom baš u ovim prostorijama i upravo intencija je u idućem četverogodišnjem razdoblju ove prostorije upravo urediti onake kakve su bile, ali i da služe svrsi, to jest da budu plesnaci ovdje i da budu druženja i upravo to će biti jedna od namjena ovih prostora u idućem četverogodišnjem razdoblju. Veliki problem gradske četvrti Novi Grad, a pogotovo za bilo koga tko planira graditi na Sjenjaku, je i nedostatak katastra za gotovo cijelo područje Sjenjaka, koji je i dan danas u gradskim ispravama oranica. Ono što je problem na Sjenjaku je da su neriješeni podaci u katastru i gruntovnici, odnosno nijedna od ovih kuća ovdje koje su izgrađene, ovih više katnica, nije upisana u katastar, dakle cijeli Sjenjak se još uvijek vodi kao oranica i to je jedan problem koji ovdje treba riješiti, koji se neće vidjeti izvana, ali je nužan kako bi se, napravila nova biciklistička staza ovdje, jer na jednoj čestici možete sad ovdje imati 1000 i 1000 upisanih vlasnika. Nakon predizbornog skupa u prostorijama gradske četvrti Novi Grad, Krešimir Bubalo, Danijela Lovoković i Ivan Vrdoljak večer su proveli u druženju s građanima ove gradske četvrti.